Na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Splitu održao se Međunarodni teološki simpozij. Bio je to jubilarni 25. simpozij koji svake godine okuplja značajne stručnjake humanističkih znanosti iz Hrvatske i svijeta, a ovogodišnja tema bila je Crkva između iseljavanja i useljavanja, odnosno pitanje migracija i migranata. Ma doista, ovo je jedna tematika koja je globalnih razmjera, zahvaća čitav svijet, sve političare, međunarodne organizacije, svakako i crkvu. Kad kažem crkvu, onda mislim crkvu u smislu naše ovdje domovinske crkve, a onda jasno u smislu univerzalne katoličke crkve. Ova tematika nikada nije bila odsutna iz crkve, iz života kršćana. Pa ako hoćemo poći od Staroga Zavjeta, je li tamo kaže, sjetite se da ste i vi bili prognanici, kako trebaju postupati prema strancu u svojoj sredini. A da ne kažem što kaže Isus, jer bio sam gladan, žedan, zarobljenik, izgnanik, prognanik i tako dalje. Pomogli ste mi, posjetili ste me, dobro. Svakako, ovo je jedna tematika koja ima više razina, a ova kršćanska razina, evanđelska razina ili pristup katoličke crkve, ja bih rekao, nadilazi sve ove humanitarne. U dva dana koliko je trajao simpozij, sudjelovalo je ukupno 16 međunarodnih i domaćih stručnjaka na temu migracija. Održano je 15 predavanja različitih tematika, bilo da je riječ o teološkim, filozofskim, demografskim, povijesnim ili psihološkim aspektima. Govoreći o aktualnosti teme migracija, predavači su se tako dotakli gotovo svakog područja koji se tiču migranata. Na temelju ovog što smo mogli vidjeti večeras jest da je ova tema zaista aktualna, da su uspjeli pridobiti, odnosno pozvati profesore iz različitih krajeva svijeta, da će nam temu migracija na poseban način kroz i migracije i emigracije nam pokazati je u raznim aspektima, da će osvijetliti razne teme, otvoriti razne poteškoće i probleme, koji puta doći i do možda suprotstavljenih mišljenja oko tog zaista velikog i možda danas najvećeg problema, koji je, treba uvijek reći, problem koji otkad čovječanstvo postoji, ljudi se i prebacuju s jednog kraja svijeta na drugi, bilo zbog politike, bilo zbog ratova, bilo zbog ekonomije, bilo zbog netolerancije, bilo zbog raznih drugih razloga, i da to u isto vrijeme izaziva i razne poteškoće, probleme i u onom mjestu odakle ti ljudi odlaze, a na poseban način stvara probleme i poteškoće u mjesta gdje ti ljudi dolaze. Dakle, mi kao kršćani trebamo dati svoj doprinos i ne možemo zatvorenih očiju tu jednostavno prolaziti pored tog fenomena. Na našem fakultetu se ta tema sada otvara, ali ja mislim da je još puno važnije da naslov simpozija nije teologija i teolozi i migracije, nego zapravo crkva između tog fenomena putovanja ljudi, grupa, skupina, naroda iz jednog kraja svijeta u drugi, i da vidimo zapravo, da sagledamo poteškoće, probleme kroz povijest, ali da vidimo i danas što mi možemo kao odgovorni kršćani učiniti za te konkretne ljude, konkretne osobe. Među predavačima se posebno istaknuo Tvrtko Barun, ravnatelj Isusovačke službe za izbjeglice u jugoistočnoj Europi. On je progovorio o iskustvu rada Isusovačke službe u radu s onima koji iz ekonomskih i sigurnosnih razloga odlaze u nepoznato, a put ih dovede u Hrvatsku. Istaknuo je kako je u promišljanju o izbjeglicama važno pred sobom imati točne podatke koji već u startu rješavaju problem straha i diskriminacije, a pozvao je sve kršćane na gostoljubivost i razboritu otvorenost prema izbjeglicama. Strah je normalna pojava kad se susrećemo s nečim što je drugačije, što ne poznamo, dakle iz tog neznanja ponajprije onda kreće strah, i s druge strane možemo razmišljati i vidjeti kao temelj tog straha i nesigurnost u naš identitet, ako ćemo u našoj vjeri, nesigurnost u principe
principe onoga što kršćanstvo jest, što nasljedovanje Krista jest. Ako usporedimo sa Kristovim životom, onime što je govorio i navještao i što je činio na kraju krajeva, očito je da prvo, dakle, pozvani smo na konkretnu ljubav, milosrđe prema onima u potrebi, izbjeglice to svakako jesu. U nezavidnoj situaciji spram uobičajene lokalne populacije gdje god da dođu, nažalost, to je objektivna činjenica. I s druge strane, dakle, pozvani smo onda pomoći im i u smislu borbe protiv tog svog straha. Predavanja, rasprave i međusobni dijalog išle su u prilog razumijevanju aktualne problematike, koja će, ne sumnjamo, još neko vrijeme biti prisutna među nama.